Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Crown War. Danas ćemo govoriti o ruskom sustavu protuzračne obrane Pancir S1, njegovom razvoju, tehničkim karakteristikama i uporabi u sukobima u Ukrajini. Stoga ostanite do kraja kako bi kasnije u komentarima rekli svoje mišljenje. Pancir S1 NATO oznaka SA-22 Greyhound trenutno je najbolji ruski kopneni sustav protuzračne obrane. Kombinira mobilnost s naprednim sustavima za detekciju, automatskim topovima i projektilima. Danas, kada postoji bojazan od drugog hladnog rata koji se lako može razviti u Treći svjetski rat, važnost ovog sustava protuzračne obrane raste. Stoga u ovom videu baviti ćemo se njegovim snalaženjem protiv modernih prijetnji iz zraka. Pancir S1 se već koristio u sukobima na Bliskom istoku i zemljama Magreba, već skoro cijelo desetljeće. Jedan je od ključnih faktora u ukrajinsko-ruskom sukobu koji se već sada pretvorio u rat širokih razmjera. No učinkovitost ovog sustava uveliko je upitna. Zapadne sile, pa tako i ruska strana, dijele različite informacije o njegovom iskustvu tijekom sukoba i naravno daleko su od stvarnog stanja. U nastavku videa pogledajmo za početak povijest razvoja ovog sustava i njegove karakteristike. Razvoj ovog šorad sustava u početku nazvan Tunguška 3 započeo je 1990. godine. Nakon raspada Sovjetskog saveza program je doživio višestruke zastoje. Razvoj novog sustava protuzračne obrane za tek formiranu Rusku federaciju nije imao prioritet. Trošenje novca na sustave koji nisu bili u tom trenutku potrebni predstavljao je luksuz. Prvi prototip završen je 1994. godine, a predstavljen je na ruskom zračnom sajmu MAX 1995. Novi sustav nazvan je tada Pancir S i ugrađen je na podvozu kamiona Ural 5323-20 konfiguracije 8x8. Uslijedio je tada prekid programa budući Rusija nije imala novca. Neki izvori tvrde kako je tvrtka KBP, koja je razvijala ovaj sustav, samostalno financirala nastavak razvoja. Dug Ruske federacije 1994. godine prema tvrtki KBP dosegao je 20 milijardi rublja. U posao ulaze Ujedinjeni Arapski Emirati, bogata zemlja koja je tada izrazila potrebu za sustav protuzračne obrane protiv točkastih ciljeva. KBP je tada imao dostatna financijska sredstva i potpuno redizajnirao kupolu i radarski sustav, te uklonio starije podsustave Tunguška. Nova inačica ovog sustava nazvana je Pancir S1 i ugrađen je na podvozi kamiona Kamaz 6560, također konfiguracije 8x8. Testiranje sustava prvi puta provedeno je 2006. godine i završni test 2007. godine. Ujedinjeni Arapski Emirati postali su tako prvi korisnik sustava Pancir S1 i prve primjerke zaprimili su 2007. godine, a ugrađeni su na podvozi kamiona MAN SX45 konfiguracije 8x8, umjesto na Kamaz 6560S. Rusija je 2012. godine uvela u operativnu uporabu Pancir S1 unutar oružanih snaga Rusije pod oznakom ZRP-K96BD. Pancir S1 namijenjen je za uporabu protiv konvencionalnih zračnih prijetnji kao što su nisko leteći borbeni zrakoplovi i helikopteri. Rusija navodi kako je ovaj sustav protuzračne obrane izrazito učinkovit protiv preciznog streljiva, balističkih projektila i bespilotnih letjelica. Pancir S1 pruža protuzračnu obranu vojnih objekata i drugih važnih civilnih ciljeva poput industrijskih postrojenja i zgrada rukovodećih tijela neke države. Služi u svrhu obrane složenih sustava protuzračne obrane kao što su S-300 i S-400. Trenutni korisnici ovog sustava su Alžir, Ekvatorska Gvineja, Etiopija, Irak, Mijanmar, Oman, Rusija, Srbija, Sirija i Ujedinjeni Arapski Emirati. Libijska nacionalna armija koja je u sukobu s međunarodno priznatom vladom nacionalnog jedinstva također koristi ovaj sustav. Neki izvori navode kako Iran i Vijetnam koriste Pancir S1, no do sada nije pronađen niti jedan službeni dokaz ili vizualna potvrda. Pancir S1 posjeduje tročlanu posadu, a masa u borbenom kompletu iznosi 30 tona. Ne postoje službeni podaci o potpunim tehničkim karakteristikama ovog sustava. Bazno vozilo kamion Kamaz 6560
konfiguracije 8x8 posjeduje dizelski motor Kamaz 740.35-400 s 400 konjskih snaga. Može razviti brzinu od 90 km/h na čvrstim terenskim podlogama i ima operativni radijus od 1000 km. Može svladati prepreku visine od 0,6 metara i rov širine 2 metra. Također može proći kroz vodenu prepreku dubine 1,8 metara. Ujedinjeni Arapski Emirati kao bazno vozilo koriste MAN SX45 konfiguracije 8x8. Kamion pogoni dizelski motor MAN D2066 LFG koji ima 440 konjskih snaga i razvija brzinu od 88 km/h te radijus kretanja od 750 km. Postoje vanserijske inačice pansira koji su postavljeni na kamione MZKT7930 i BAZ6909-019 konfiguracije 8x8 te GM352M1E vozilo na gusjenicama. Inačica Pancir SM koja za sada nije u operativnoj uporabi postavljena je na novo podvoze kamiona Kamaz 53958 s oklopljenom kabinom. Pancir SA je posebno razvijen za arktičku regiju i kombinacija je gusjeničnog vozila DT30 MPT1 i kupole bez automatskog topa. Mornarička inačica ovog sustava nazvana je Pancir M, a njegova izvozna varijanta Pancir EM. Ovaj sustav koristi dva šestocjevna rotirajuća topa GŠ 6-30K/AO-18KD, kalibra 30 mm, 8 raketa i dodatni radar osim onoga na kupoli. Prva inačica pancira koristila je projektile 9M335, a danas su tu projektili 57E6 maksimalne brzine 3,8 maha. Tijekom putanja od 18 km prosječna brzina projektila iznosi preko 2 maha. Može se koristiti za ciljeve koji lete brzinama do 1000 metara u sekundi. Učinkoviti domet projektila iznosi 1,2 do 20 km po daljini i 15 do 15.000 metara po visini. Masa bojeve glave projektila 57E6 iznosi 20 kg. Maksimalni domet projektila 9M335 sa bojevom glavom mase 16 kg iznosi 12 km. 57E6 i 9M335 ne posjeduju tragač što ih čini jeftinijim za proizvodnju, a navođenje se vrši pomoću senzora u vozilu. Učinkovitost ovih projektila prema ruskim tvrdnjama iznosi 70% u prvom pogodku cilja. Iskustvom stečenim u Siriji, Rusija je razvila inačicu pancira SM. Ovaj sustav koristi nove projektile 57E6M-E koji posjeduju bojevu glavu mase 25 kg s dometom od 40 km i 18.000 metara po visini, te razvija brzinu od 5 maha. Izvozna inačica nosi oznaku Pancir S1M. Oba automatska topa kalibra 30 mm imaju na raspolaganju 750 komada streljiva svaki. Maksimalni učinkoviti domet iznosi 4000 metara s brzinom paljbe od 2500 komada u minuti. Ovi topovi koriste se prilikom samoobrane protiv pješaštva u blizini bitnice. Rusi tvrde kako Pancir S1 posjeduje mogućnost djelovanja protiv projektila, topničkih i minobacačkih granata, ukratko Siren. Radar je prilikom transporta u spuštenom položaju radi smanjenja visine. Može otkriti ciljeve, odnosno zrakoplove čiji radarski odraz iznosi 2 metra kvadratna, na udaljenostima od 30.000 metara. Može istodobno pratiti 24 od 30 ciljeva unutar dometa od 24.000 metara. Za ciljanje koristi pasivni radar 1 RS2 šlem i elektrooptičke senzore koji se nalaze na prednjem dijelu kupole. Kada je cilj zahvaćen, sustav automatski bira koje će se oružje koristiti, bilo automatski top ili projektili. Radarski sustav na Pancir S1 može raditi u pasivnom načinu rada, odnosno može pratiti ciljeve bez uporabe radara. Najbolje performanse postiže prilikom stabilizacije na tlo pomoću 4 hidraulične stope. Sustav može biti operativan za djelovanje unutar 5 minuta nakon zaustavljanja, no može ispaljivati streljivo i projektile u pokretu,
ako su svi radari i senzori uključeni. Vrijeme reakcije Pancir S1 iznosi 4 do 6 sekundi. Njegovi korisnici danas su proruski orijentirani, no Alžir, Oman i Ujedinjeni Arapski Emirati u svoju financijsku moć imaju dobre odnose sa Zapadom i odabrali su upravo ovaj sustav. Na Zapadu tako ne postoji alternativna zamjena ili sustav sličan Pancir S1. Neki izvori tvrde kako je Sovjetski savez programom Pancir htio stvoriti zamjenu za dva S-6 Vuška. Također, Pancir S1 ne posjeduje odgovarajuću mobilnost i balističku zaštitu, kako bi se nosio s oklopljenim postrojbama na otvorenom prostoru. Kao argument možemo uzeti snimke i slike sukoba u Ukrajini, gdje pronalazimo uništene i napuštene Pancir S1. Pancir S1 nije samohodni protuzračni top s projektilima, već se radi o sustavu zemlja-zrak s projektilima i automatskim topovima gdje su oni sekundarno naoružanje. Unatoč svojim nedostacima, Pancir S1 je najbolja opcija u svojoj klasi i jedan je od najvrijednijih ruskih protuzračnih sustava u ratovima u Libiji, Siriji i trenutno u Ukrajini. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge na nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.